što ste došli na prosvjed Hrvatskog novinarskog društva. Uskoro ćemo se uputiti na Markov trg da kažemo Viliju Berošu i AP što mislimo o tome kako i na koji način bešćutno zataškavaju cijeli ovaj slučaj. Ovo je prosvjed koji se tiče svih hrvatskih građana i građanki. Smrt Vlade Matijanića nije jedina koja se tako dogodila. Mnogi naši građani i građanke čije priče nisu dospjele u javnost, doživjeli su istu sudbinu.